Dobrovoljno vatrogasno društvo Jelenje slavi svoju 40. obljetnicu. Svečanom sjednicom obilježen je počasni trenutak ponajboljeg DVD-a u granicama Republike Hrvatske. Ono je nazvano po Ivanu Zoretiću Špancu, sudioniku Španjolskog građanskog rata 30. godina prošlog stoljeća. Jelenci su se u dobrovoljno vatrogasno društvo okupili 1976. godine, a prije 10 godina uselili su u novi vatrogasni dom u Dražicama. Evo, u 40 godina mi smo zaista odradili jedan lavovski posao, odradili smo sve što nam je bilo zadano, od vatrogasnog doma do opreme, ljudstva, tehnike, znanja, vještina, tako da sam na kraju, recimo sa tih 40 godina, veoma zadovoljan i smatram da smo ispunili sve što smo trebali ispuniti do sada. DVD Jelenje ponovo se nalazi u teškim trenucima. Gorući problem je neprimjeren odnos načelnika općine Ervina Radetića prema jelenskim vatrogascima. Nastoji se političkim putem minimalizirati njihov doprinos u cjelokupnom razvoju civilne zaštite na području Jelenja. Situacija neodoljivo podsjeća na stanje ranih 90. godina. Do 2013. godine mi smo imali izvrsnu suradnju, pa to je sam dokaz da vidite da se izgradio vatrogasni dom, da nas je općina pratila. No međutim, dolaskom novog načelnika mi smo zaista došli do problema gdje mi ne možemo nekako naći zajednički jezik, to jest naš načelnik nas ne doživljava ili možemo reći još bolje, ne trpi vatrogasce. Među brojnim uzvanicima našao se i načelnik Hrvatske vatrogasne zajednice. Obljetnicu DVD-a Jelenje nazvao je sjajnim primjerom proslave važnih dana za sve one koji su na bilo koji način uključeni u njen rad. Dakle, treba krenuti od činjenice da ovo dobrovoljno vatrogasno društvo je odgovorno za zaštitu od požara svoje lokalne zajednice, kao što je javna vatrogasna postrojba Rijeka odgovorna za grad Rijeka. I ta činjenica već govori puno. Dakle, oni na dobrovoljnoj osnovi odrađuju vrlo zahtjevnu zadaću koja je u nadležnosti lokalne samouprave. Posebna zahvalnica s priznanjem za dugogodišnji predani rad u jelenskom DVD-u uručena je Miljenku Fićoru, bivšem glavnom državnom rizničaru i prijatelju društva. Prepoznat je ostao njegov doprinos u proteklim godinama, pa sjećanja nisu mogla izostati. Bitno je da je društvo u 40 godina napravilo ogroman iskorak. U izvješću predsjednika čuli smo koji su bili ciljevi prilikom osnivanja 1976. i mislim da su svi ciljevi zacrtani tada ostvareni i da bi osnivači bili ponosni na dobrovoljno vatrogasno društvo Jelenje, na ono što su članovi napravili ovih 40 godina, kako u materijalnom, tako i u kadrovskom pogledu. DVD Jelenje služi na ponos mještanima općine, ali i okolnih mjesta kojima je često na raspolaganju. Neka tako ostane i u buduće.